priča njegova sva. Da, evo, ja nisam uopće očekivao, ali nitko ne očekivao da će on upljusniti sa takve daljine. Ali neko nije što da, ali on je to, onako je i pogodio i tu smo otišli, onda se ovi pali i onda je još ovaj Bičić uzeo dvije trebalo. Ne, igra full transfer. Thank you.
3-0 sad će kada ja sad idem upisam sve da vidim. Jelo 3-2. Kad dva druga staviš, drugi odavde ovdje, drugi odavde, znaš koji treći ide. Ne možeš dirigirati. Ovdje je drugi stručka. A ovdje je... Ne mogu ja ponovo ići, ja sam treći, ja moram da to ovdje, a ovdje treći ovdje. Nemaš treći. Nemaš više solucije. Zato što ovdje imaju ih slobodni. Imamo dvije grupe, nema što to provisati. Ovdje meni dođe stučka, čutuka, ovdje dođe Mikulac. Tu nema ovdje. Te sam ovdje, imam pojasni. Andrija, da sam ja bio drugo, ja sam išao, ja sam morao biti se... Ovo je do 50 godina.